Sviđa vam se ideja posjedovanja psa? Kupovina pasa je samo jedan od mogućih troškova, ali znajte da postoji niz osnovnih troškova u kojima je potrebno voditi računa prije kupovine psa. Naime, pas je živo biće kojemu je potrebno osigurati uvjete života. Ako znate za još neke troškove koje sam možda izostavio u ovom videu, podijelite ih s nama kao komentar. Slijedi pregled top 10 najosnovnijih troškova kupovine i posjedovanja psa. Prvo, udomljavanje ili kupovina pasa. Kupovina pasa može biti skupa i jeftina. Naime, cijene pasmina mogu znatno varirati od države do države te sezone. Na tržištu vlada zakon ponude i potražnje. One pasmine koje su rijeđe, a puno se traže, su skuplje od onih kojih ima puno i malo je potražnja. Dakle, pogledajte cijene, ali svakako savjetujem da pogledate vlasnike. Čistokrvni pas od prijavljene uzgajivačnice i nepoznate osobe nije isto. Pas koji ima papire i čistokrvni bez papira prolaze različite tretmane. Koji su troškovi koje uzgajivači plaćaju? Prvo, parenje s ocem. Drugo, hranu koja kuja jede u trudnoći tijekom dojenja. Treće, nabavu papira. Četvrto, osiguravanje uvjeta za štence. Peto, cijepljenje i čišćenje od parazita. I šesto, posebnu hranu za štence kada počnu jesti samostalno. Dakle, izbrojite sve ove troškove plus posvećeno vrijeme i vidjet ćete zašto je kupovina čistokrvnih pasa s papirima znatno skuplja od kupovine čistokrvnih pasa bez papira. Kod čistokrvnih pasa bez papira često se mogu javiti i razne genetske bolesti, tako da će vam svaki ekspert toplo preporučiti nabavu psa s papirima. Koje su prednosti udomljavanja? Udomljavanje je plemenita stvar kojom spašavate život psa. Također, udomljavanje štedite jer ćete izbjeći razne troškove cijepljenja, čišćenja od parazita i slično. Naime, skloništa za nezbrinute životinje brinu o svim psima. Sumirano, kupovina psa može vas doći od 500 kuna pa do 10.000 kuna i više. Slijede troškovi posjedovanja psa. Drugo, cijepljenje i čipiranje. Nakon rođenja psa je potrebno cijepiti 3 puta. Psa se cijepi prvi puta protiv štenečaka 62 kune, drugi puta vakcina Vanguard 7 i protiv štenečaka 102 kune i treći puta protiv bjesnoće i odmah pas dobije čip 240 kuna. Cijepljenje se provodi u 6., 8. i 12. tjednu života psa. Nakon što pas navrši 3 mjeseca, obvezno ga je cijepiti protiv bjesnoće. Sve podatke veterinar upisuje u knjižicu, odnosno putovnicu za kućne ljubimce koja se plaća 10 kuna. Treće, preventiva. Preventiva podrazumijeva da date psu tablete protiv parazita. Ako vaš pas ima parazite, potrebno ih je tretirati odmah. Ako nema, dobro je poduzeti preventivne postupke. Preventivne tablete su protiv gujista Canivem, protiv trakavica Preizinom Plus. Obje tablete dođu oko 10 kuna. Četvrto, hrana za pse. Najvažniji i neophodan trošak je hrana za pse. Ako ste nabavili štenca, tada je potrebno poznavati koje su njegove nutritivne potrebe. Štence zahtijevaju više kalorija i potrebno ih je hraniti više puta na dan. Koliko? Od 3 do 5 mjeseci starosti 4 puta na dan, od 3 do 6 mjeseci starosti 3 do 4 puta na dan, od 6 do 12 mjeseci starosti 2 puta na dan. Cijena hrane također može varirati. Većinom vrijedi pravilo da koliko platite, toliko i dobijete. Koja je najbolja hrana za štence? Kao najbolju hranu za štence svakako bi izdvojio biološki prihvatljivu sirovu hranu za pse. Postoji i posebna biološki prihvatljiva hrana za pse u prodavaonicama koja je malo skuplja, ali izuzetno zdrava za štence. Kao najbolju hranu za štence u našim krajevima izdvojio bih orijen papi hranu. Cijena može znatno varirati ovisno o akcijama i količini. Ipak, navešću okvirne cijene orijen hrana za štence: 340 g oko 60 kuna, 2 kg oko 280 kuna, 5,4 kg oko 500 kuna i 11,2 kg oko 800 kuna. Dakle, to svakako za većinu vlasnika pasa nije maleni iznos. Peto, posude za hranjenje psa. Posude za hranjenje posebno su prilagođene za pse. Lagano ih je očistiti i psima je lagano jesti s njih. Nemaju oštrih površina i pas se ne može ozlijediti. Uza sve prethodno navedene prednosti, ove posude su još i lijepe. Ipak, kada kupujete posude za pse, a to vrijedi za svu ostalu opremu i namještaj, pokušajte sagledati karakteristike te materijala od kojeg je nešto napravljeno. Koje su vrste posuda za hranjenje psa?
Plastične posude 30 do 70 kuna, posude od keramike oko 150 kuna, zdjelice s posteljem 120 do 250 kuna, automatske hranilice 120 do 1000 kuna, posude od nehrđajućeg čelika 20 do 70 kuna i hranilice za pse koje jedu prebrzo oko 180 kuna. Ja preferiram, a i mnogi drugi vlasnici pasa također, posude s gumenim i ravnim dnom. Zašto? Ove posude je teže prevrnuti i podignuti. Često se događa da psi nose stvari, igračke, ali i posude. Šesto, igračke za pse. U dobi štenaca neophodno je da nabavite psu igračku. Naime, psima rastu zubi i oni će žvakati sve na što naiđu. Također, štenci istražuju svijet tako da ližu i žvaču stvari. Tada se javlja problem destruktivnih ponašanja poput žvakanja namještaja, stvari, odjeće i obuće i lizanja i mirisanja namještaja. Ako želite spriječiti ova ponašanja, potrebno je psu dati zamjenu, odnosno igračku za pse i poticati žvakanje igračka nagrađivanjem i pohvalama. Ipak, kao i djeci, psima nakon nekog vremena igračke dosade. Potrebno je nabaviti više igračaka i rotirati im redoslijed. Cijene igračaka kreću se od 30 do 200 kuna. Jedne od najbolje ocijenjenih igračaka u svijetu su Kong igračke za pse. Cijene im se kreću od 50 kuna do 170 kuna, ovisno o veličini. Sedmo, namještaj za psa. Ako pas živi u stanu ili kući, svakako preporučujem da nabavite namještaj za psa. Osnovni namještaj podrazumijeva prostor gdje će pas spavati i vršiti nuždu. Cijene namještaja su u trgovinama često visoke. Možete razmisliti o kupovini rabljenog namještaja na oglasnicima i od poznanika. Mislim da nikako ne želite da vam pas vrši nuždu po kući kada ste odsutni zbog posla ili slično. Svakako dobra opcija je namještaj i trening da pas vrši nuždu na određenom mjestu. Cijena kreveta za psa kreće se od 100 kuna pa sve do nekoliko tisuća kuna ovisno o dimenzijama i trgovini. Mjesto gdje pas vrši nuždu u kući zove se upijajuća prostirka i cijena joj se kreće oko 200 kuna. Ako još niste, savjetujem da pogledate u gornjem desnom uglu videa kako naučiti psa da vrši nuždu. Osmo, poslastice za dresuru. Ako želite provoditi više vremena sa svojim psom, mentalno stimulirati psa i naučiti ga osnovne naredbe koje ulaze u osnovnu dresuru pasa, tada su vam potrebne poslastice. Pomoću poslastica potičete dresuru nagrađivanja kod koje nema fizičkog kažnjavanja ili vikanja na psa, već je kazna psu ako ne dobije poslasticu. Ovo je vrlo učinkovita metoda koja vam pomaže da uspostavite dobar odnos sa psom, vam pomaže da uspostavite međusobno povjerenje i motivira psa da uči jer dobije nagrade. Ipak, poslastice za pse su također skuplje. Ovisno o brendu i količini, cijene mogu znatno varirati i kreću se od 15 do 85 kuna. Deveto, ogrlica i vodilica za psa. Ako ste moji pretplatnici na YouTube kanalu, tada ste možda već vidjeli razne vrste ogrlica za pse i koje su od njih štetne za zdravlje pasa. Ipak, dobro je prisjetiti se jer je ovo jako bitno. Koje su vrste ogrlica? Prvo, davilica. Vrlo su opasne i uzrokuju fizičke i psihičke posljedice na psa. Drugo, ogrlice s bodljama. Imaju bodlje koje mogu probiti kožu psa i također su loše rješenje. Treće, šok ogrlice. Često korištene za dresiranje pasa, ali uzrokuju strah i agresivnost, te se nikako ne preporučuju. I četvrto, ogrlice s kopčom. Vrlo su lijepe i često je koriste vlasnici pasa kako bi stavili ime psa kao dodatak. Ipak, loše su rješenja za pse koji tijekom šetnje vole povući, jer mogu uzrokovati razne ozljede. Kod svake ogrlice savjetujem da pogledate veličinu i da odaberete ogrlicu za vašeg psa koja nije pretjesna jer guši psa, ali niti prevelika jer pas može pobjeći. Ogrlicu i vodilicu je potrebno kupiti odvojeno. Cijena ogrlica kreću se od 30 do nekoliko stotina kuna. Od vodilica ja preferiram vodilice na regulaciju ili flexi traka. Cijena ovakvih vodilica kreće se od 70 do 230 kuna. Ova oprema je neophodna za šetnju psa. Ako još niste, savjetujem da pogledate kako naučiti psa da hoda na uzici. Slijedi posljednja osnovna stvar potrebna za pse. Deseto, češalj i četka za psa. Ako želite da koža i dlaka psa bude zdrava i lijepa, potrebno je češati psa kako bi se maknula otpala dlaka. Pasmine poput labradora koje imaju manju dlaku, potrebno je češati jednom tjedno. Pasmine s velikom dlakom poput šetlandskog ovčara potrebno je češati minimalno 2 do 3 puta tjedno.
Kako biste češljali psa, potrebno je nabaviti dovolj češalj ili četku. Postoje razne vrste češlja i četka ovisno o veličini dlake psa, tako da ćete morati odabrati onu koja odgovara vašoj pasmini. Cijena češlja i četka za pse su uglavnom oko 50 kuna, iako se cijene kreću od 20 do 200 kuna. Dakle, sumirano, svi minimalni standardni troškovi posjedovanja psa su 1020 kuna plus trošak kupovine psa. Ako planirate nabaviti psića, tada pripremite malo veći budžet od samo kupovine. Recite nam koliko je vas koštala nabava i održavanje psa, te podijelite s nama još neke troškove koje sam možda izostavio u videu. Želite li vidjeti više? Pogledajte ostale video zapise o psima koje sam pripremio za vas u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!